Evo, nalazimo se trenutno u Hrvatskoj kući koja je u godinu i pol dana najvećim dijelom sredstvima Vlade Republike Hrvatske evo, doživjela skoro pa svoj puni sjaj. Dignuta je do krova, a sada kreće i posljedna faza završetka svih radova i najviše će se sada vidjeti jer se sada radi i dizajn interijera i uređenje interijera. Kaže nam predsjednica Hrvatskog nacionalnog vijeća Jasna Vojnić, dok nam pokazuje unutrašnjost Hrvatske kuće nedaleko od gradskog središta Subotice, koja bi trebala biti sjedištem triju profesionalnih institucija, Hrvatskog nacionalnog vijeća, Novinsko izdavačke ustanove Hrvatska riječ i Zavoda za kulturu vojvođanskih Hrvata. Evo, ovo je jedan od zapravo do sada najvećih projekata Hrvatske zajednice i mogu reći i zaista najzahtjevnijih. Drago nam je ne samo u tom smislu da ćemo dobiti instituciju koja će biti reprezentativna i koja će biti krovna za tri naše ključne institucije, da ćemo imati znači i racionalizaciju naših troškova, da ćemo biti svi na jednom okupu što će omogućiti lakše organizaciju rada, nego i iz razloga što će ovo biti jedan svojevrsni spomenik kulturi za djecu naše djece. Ovo će zaista ostati godinama iza nas i ovo će biti zapravo i svojevrsni dokaz i spomenik kako Republika Hrvatska stoji za nas i pruža podršku opstojnosti Hrvata u Srbiji. Sugovornica navodi kako je riječ o investiciji ukupne vrijednosti oko 1,5 milijuna eura koji su osigurani iz Hrvatske. Nažalost, zbog povećanja i cijene to je puno više nego prvobitni planovi, ali smatramo da je to zaista velika vrijednost. Velika je vrijednost Republike Hrvatske ne samo u ovom jednom velikom projektu, nego u sveukupnoj podršci Hrvatske zajednice u Republici Srbiji, koja je u zadnjih 4 godina 17 puta veća nego kada smo mi preuzimali mandat. Da nije podrške Republike Hrvatske, Hrvatska zajednica ovdje zaista ne bi mogla funkcionirati ni najosnovnije da imamo uredske administrativne, da održavamo poslove, a kamoli da radimo neke projekte koji će biti na razvoj zajednice. I to ne samo Vlada Republike Hrvatske, kao što se vidi, definansirala ovaj projekat, nego u svemu tome sudjeluju čak i županije, gradovi, općine. Jasna Vojnić procjenjuje da će svi radovi na izgradnji i opremanju objekta biti okončani u proljeće, te da će Hrvatska kuća vjerojatno biti otvorena u svibnju ove godine.